da cijene zapravo rastu bez obzira što nam usporava inflacija, da pače najgore smo u Europi, kaže Eurostat, ali premijer i ministar uvijek to komentiraju na drugačiji način i kažu da slika baš i nije takva. Kako vi to radite? Mi smo upozoravali da nije dobar trenutak za uvođenje eura. Euro je dodatno doveo do rasta cijena, bili smo usamljeni, uputili smo zaključak u Hrvatski sabor da se u trenutku najveće inflacije odgodi uvođenje eura. Nažalost, protiv tog našeg zaključka nisu glasali samo vladajući, nego i oporba i SDP i Možemo je glasao protiv zaključka da se odgodi uvođenje eura. Sada svi hrvatski građani trpe zbog te nerazumne odluke kojom je Plenković želio samo sebi priskrbiti jedan adut za izbornu kampanju, a sad će to biti jedan od njegovih najvećih tereta s kojim ulazi u kampanju. Razgovarajte s ljudima na ulici, svi se žale i svi su svjesni da nam je uvođenje eura donijelo dodatnu inflaciju koja je osiromašila hrvatske građane. Preko njihovih leđa napunio se proračun, sada će Plenković mrvice dijeliti u predizbornoj kampanji i ja sam uvjeren da građani na to neće nasjesti. Dakle, potrebno nam je učiniti sve što je moguće da poboljšamo standard hrvatskih građana, to je sada nažalost moguće jedino rastom plaća jer cijene nekontrolirano divljaju.